volju, baki svojoj pustio na volju, da bi sreću ostvario volju, da bi sreću ostvario volju. Ode žena u Njemačku, brate, ode žena u Njemačku, brate, ako tuđe sitna djeca pate, ako tuđe sitna djeca pate, isprva im slala nešto para, isprva im slala nešto para, a kasnije nema ni dinara, a kasnije nema ni dinara. Kad je bilo u drugom mjesecu, kad je bilo u drugom mjesecu, zaboravi čovjeka i djecu, zaboravi čovjeka i djecu. Šalje pismo da se vratim neće, šalje pismo da se vratim neće, a da čovjek drži sebi sreće, a da čovjek drži sebi sreće. Kako sreću da pronađe sada, kako sreću da pronađe sada, napusti ga žena iznenada, napusti ga žena iznenada. Kad se čovjek nađe u nevolji, kad se čovjek nađe u nevolji, pokušava naći izlazbolji, pokušava naći izlazbolji. Zade djecu da i drugi hrani, zade djecu da i drugi hrani, a plaka željanima lišani, a plaka željanima lišani. Teška tuga djecu obuzima, teška tuga djecu obuzima, osjetili da će biti s njima, osjetili da će biti s njima. Sad mu kuća zarasla u travu, sad mu kuća zarasla u travu, i ono je okrenuo glavu, i ono je okrenuo glavu. Sad u kući nigdje nikog nema, sad u kući nigdje nikog nema, svakog dana kuća zatvorena, svakog dana kuća zatvorena. Svaki čovjek koji misli tako, svaki čovjek koji misli tako, ne treba se ženiti nikako, ne treba se ženiti nikako. Eto tako moja braćo bila, eto tako moja braćo bila, sad ga druga u kuću primila, sad ga druga u kuću primila. Njenu djecu njeguje i pazi, njenu djecu njeguje i pazi, a svojima nikad ne dolazi, a svojima nikad ne dolazi. Ima takvi roditelja više, ima takvi roditelja više, koji svoju djecu ostaviše, koji svoju djecu ostaviše. Sada ljudi rekao bi mama, sada ljudi rekao bi mama, malo bolje sudite ženama, malo bolje sudite ženama.